Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji pogledajte kako je bilo na potpisivanju ugovora između Krapinsko-zagorske županije i Obrtničke gospodarske komore kada je održano u Krapini. Budite s nami, lučite nas. Krapinsko-zagorska županija već dugi niz godina surađuje sa Obrtničkom i gospodarskom komoru po pitanju promocije njihovih članova. Pred nama je još jedna ugodna suradnja sa našim komorama, gdje je evo ga dugogodišnja potpora što se tiče nastupa gospodarstvenika i obrtnika na sajmovima. I isto tako važno je napomenuti i na edukacijama. Biti poglavito u ovom proteklom razdoblju pandemije, kada je i bio smanjen na mogućnost izlaganja, tada se je prepoznata potreba i što se tiče tog internet predstavljanja, web i tako i potrebe za edukacijom. Slijedom toga, evo ga, proteklom razdoblju, kad promatramo od 2017. godine, što se tiče i samih nastupa na sajmovima, ali isto tako i druge suradnje koje se tiču i nabave u COVID krizi opreme koja je bila nužna u onim trenucima kad nije bilo mogućnosti iznalaženja na tržištu. Krapinsko-zagorska županija isto tako izdvajala sredstva i za takve vrste djelatnosti da bi mogli poslovati, pogotovo ovo što se tiče uslužnih djelatnosti. Nadalje, to je i promocija što se tiče naših strukovnih zanimanja. To je tema koja je izrazito bitna u ovom razdoblju kada na tržištu imamo smanjeno broj dostupnih stručnih kadrova, stoga je bitno da se i educiraju mlade osobe od početka i promoviraju strukovna zanimanja kroz osnovnoškolski period, a isto tako i kroz suradnju stipendiranja, gdje je potreba, znači, kako naših tvrtki, tako i obrtnika da već stvaraju svoje, ajmo reći, zaposlenike kroz školski obrazovni sustav. Tako da tu su u tom periodu, znači 2017. godine do 2021. cirka 2,8 milijuna kuna je izdvojeno za svu tu suradnju koja se tiče, znači, stjecanja boljih i kvalitetnijih uvjeta poslovanja, a isto tako i što se tiče te edukacije i obrazovanja. Važno je napomenuti da Krapinsko-zagorska županija u proteklom razdoblju, konkretno kad govorimo o prošloj godini što se tiče gospodarstva, izdvaja i za druge vrste potpora, tako da je ukupno 8,3 milijuna kuna izdvojeno za gospodarstvo i obrtništvo i samim time je naša županija među najboljima u Hrvatskoj prepoznata od strane, znači, župan HR i gradonačelnik HR, to su, znači, web portali koji uspoređuju poslovanje svih županija u Hrvatskoj. Izdvojeno je da se, evo ga, naša županija, kad se to promatra po broju stanovnika, izdvaja među najviše u Hrvatskoj što se tiče te potpore. Tako da, evo ga, nadamo se da i svi oni koji, evo ga, osjećaju da imaju i, kako da kažem, tu potporu, jer kroz subvencioniranje kamate govorimo tako o ulaganju u poslovne prostore, u, znači, opremu, što je bitno da imaju konkurentnost na tržištu. A isto tako, evo ga, mi smo ovdje u poslovno-tehnološkom inkubatoru kad govorimo o tvrtkama, start-upovima koje kreću, koje tek se razvijaju i tu isto tako imaju potporu županije i u tom dijelu, evo ga, u prošloj godini kad se osvrnemo, 10 mjeseci su oni imali skroz besplatan, mogućnost županije im je osigurala tu što se tiče i svih troškova i prostora i tako i komunalnih naknada koje su bile im je podmirila, tako da su se oni mogli baviti prvenstveno sa svojim poslom i traženjem tržišta, tako da je tu jedna sinergija. Isto tako je i za njih je i kroz projekt BAIF su bili mentori koji su im omogućili da, eto, u tom poslovnom svijetu steknu dodatna znanja da bi mogli biti prosperitetniji i bolji na tržištu. Tako da, evo ga, kroz taj dio nastavljamo sa komorama suradnju koja je uspješna. Čim nešto traje malo duže, to je već tradicija. Gospodarska komora i županija Krapinsko-zagorska i Obrtnička komora, evo ga, danas smo imali jedan sastanak zajednički, dobro surađuju. Sav novac koji na neki način županije ili bilo koja jedinica lokalne samouprave,
ali preko poticanja onih kamata za svoje poduzetnike, uloženo gospodarstvo se višestruko vraća ponovo u te iste proračune. Da bi zaposlili nova radna mjesta, trebamo, da bi otvorili nova radna mjesta i zaposlili nove ljude koji žive na tom prostoru, trebamo i novaca. I svaka pomoć je dobro došla, pa tako i ovo pomoć od 100.000 kuna je sigurno dobro došla i bit će dobro upotrebljena prije svega za nastup naših poduzetnika na sajmovima, pa za sve ostale aktivnosti koje su priznate da bi mogli financirati iz tog izvora. Na tome ja zahvaljujem prije svega županiji i županu koji su prepoznali da je potrebno, da je barem simbolično, ako ne neki veliki iznos na taj način, 100.000 kuna nekome nije veliki iznos, nekome je, da ulažu u taj novac, u taj dio, jer tim novac će se sigurno vratiti. Kada pogledate da smo unazad 6 godina, 7 godina, sa nekih 18.000 zaposlenih u županiji došli, govorimo o poduzetništvu, preko 22.000-23.000, da jednostavno sada više nemamo nezaposlenih, da je broj poduzetnika porasao posebno zadnjih godina, evo ga, malo nas je ta pandemija sprečala. Jedan od tih vidova je taj dio deklarativno kada smo svi za gospodarstvo. Kada ne radimo prepreke, nego kada radimo slobodan put da gospodarstvo može se baviti upravo ono što je gospođa Mihajlović rekla, baviti se svojim poslom, a to je prije svega poduzetništvo. Svi oni koji krenu u poduzetništvo bilo kog tipa prije svega žele uspjeti. I na tom, da bi oni uspjeli na tom putu, im je upravo potrebno dati tu neku i financijsku pomoć, pa puno puta i tu, ja bih rekao, moralnu podršku ili podstrek ili ohrabrenje da se krene tim putem, jer prvi koraci su najteže, nakon toga je sve puno jednostavnije. Zato zahvaljujem još jedan put na toj pomoći. Ja vjerujem da će naši gospodarstvenici znati cijeniti kroz svoj dobar rad, na kraj krajeva kroz povećanje zapošljavanja, koliko bude to moguće u ovim prilikama. Obrtnička komora Krapinsko-zagorske županije i Krapinsko-zagorska županija imaju izvrsnu suradnju i moram napomenuti da u proteklo vrijeme Krapinsko-zagorska županija izdvojila značajna sredstva za razvoj obrtništva u Krapinsko-zagorskoj županiji. Vrijedno je spomenuti da je županija sudjelovala sa preko 500.000 kuna za edukacijsku dvoranu za tradicijske i umjetničke obrte. Da svake godine Krapinsko-zagorska županija dodjeluje bespovratna sredstva za tradicijske i umjetničke zanate Krapinsko-zagorske županije. To su naši vrijedni obrtnici koji čuvaju znanje, vještine, izvrsnost svojih djedova i pradjedova i koji prenosi svoje znanja iz koljena na koljeno. To je naša kulturna baština i naš kulturni identitet, ne samo u našoj županiji, već u Hrvatskoj i u Evropskoj uniji. Mi ćemo ova sredstva usmjeriti i prema sajmovima, gdje će naši obrtnici moći se prezentirati. Nažalost, kroz ove dvije godine pandemije nisu bili u mogućnosti u pravoj mjeri kako i to treba. Međutim, u ovo vrijeme pandemijsko imali su priliku razviti i nove izazovne proizvode, inovativne, koje treba podijeliti sa javnošću i ponuditi tržištu. Te vrijednosti i te izvrsnosti sigurno će pokrenuti naše gospodarstvo. U Obrtničkoj komori Krapinsko-zagorske županije trenutno brojimo 2903 obrta i ponosni smo na to da imamo povećanje od 138 obrta. Najveće povećanje nam je u uslužnoj djelatnosti, a zatim slijedi i proizvodna djelatnost. Nešto ima i otvorenih obrta u frizerskim salonima. Veseli nas činjenica i da je i Vlada Republike Hrvatske daje poticajne mjere za otvaranje obrta, a i veselimo se ovih dana i na što smo i ponosni, prezentaciji deficitarnih zanimanja, obrtničkih zanimanja po školama i evo, Krapinsko-zagorska županija i Obrtnička komora čine to niz dugih godina. Dati informaciju budući djeci koje će se školovati iz strukovne škole je najvažnija stvar, jer kad imamo našu djecu koja završe gimnaziju, pa nažalost ne upisuju poslije fakultete, za razliku od onih koji su završili trogodišnje strukovno zanimanje i otvorili obrt, ta djeca nisu manje vrijedna, već doprinose i gospodarstvu i proračunu. Vjerujem da ćemo u budućnosti imati sve više
majstora, majstorica koji će otvarati obrt, da ćemo kroz svoje prezentacije zainteresirati djecu za buduća strukovna zanimanja, jer učenje i znanje nema alternative. Evo, u ovom zajedništvu, u ovom partnerstvu se veselim i daljnjem radu i partnerstvu Krapinsko-zagorske županije i Obrtničke komore. Zahvaljujem na dosadašnjoj suradnji koju bi se ja usudio ocijeniti odlično. Ne samo zbog potpisivanja ovih današnjih ugovora, nego niz cjelogodišnjih aktivnosti koje zajednički radimo na promociji gospodarstva Krapinsko-zagorske županije, stvaranja uvjeta za što lakše i jednostavnije poslovanje gospodarstva na području Krapinsko-zagorske županije, usudio bi se reći još jedan put odlično. Mi smo u proteklom mandatu od 2017. do 2021. godine uložili, ja bih se usudio reći to, uložili Obrtničku i gospodarsku komoru 2 milijuna i 798 tisuća kuna. Od toga za gospodarsku komoru 680 tisuća kuna, za obrtničku komoru 1 milijun i 374 tisuća kuna. S time da je tu predsjednik obrtničke komore rekao da imamo mi naše tradicijske obrte, gdje mi svake godine izdvajamo posebno za tradicijske obrte 200 tisuća kuna i sljedeće godine ide natječaj, odnosno javni poziv za potporu tradicijskim obrtima. Mi zajednički radimo i organiziramo gospodarski zbor. Zajedno smo partneri u tome i tu je naravno i grad Krapina. Županija iz proračuna direktno za organizaciju gospodarskog zbora izdvaja 140 tisuća kuna, ali kao što je rekao kolega Grilec, ovdje čak ovaj ukupan iznos novaca nije bitan, nego je bitan odnos prema gospodarstvu, bitan je odnos prema svakom poduzetniku koji je i samo zaposliv, a kamoli oni koji zapošljavaju jednog ili dva radnika, pa do naših najvećih tvrtki koji zapošljavaju preko 800 ljudi. I poruka svakome ko dolazi od ulagača na području Krapinsko-zagorske županije da je dobro došao. I naš doprinos u brzom izdavanju građevinskih dozvola, u skakanje jedinicama lokalne samouprave kada treba brzo promijeniti prostorni plan da bi se dogodila investicija. Momentalno smo potpisali u petak sa Krapinskim Toplicama upravo iz razloga što ima novi investitor koji će otvoriti novu halu, zaposliti nove ljude. To je jednostavno naša misija i mi razmišljamo na taj način. Uz pandemiju koja je nam donijela za sada nezapamćene uvjete poslovanja, sada se dogodio i rat u Europi. Ima tvrtki sa području Krapinsko-zagorske županije koje rade sa ruskim firmama, sa ukrajinskim firmama i da će sigurno to poremetiti njihovo poslovanje. To nije dominantno, međutim sigurno će određene potrese doživjeti. Međutim, radi se o tome da sa tih tržišta dolaze materijali i pitanje je kako će se ta situacija dalje razvijati. Zutra ujutro bude temperatura oko 7 stupnjeva Celzijusa, prek dana bude došla do 21. Kaj se vremena tiče, od jutra bude sunčano, a onda bude došla na oblaka. Puhal bude dosta jaki jugozapadni veter. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedate ili bi šteli da neke dojdem snimiti, lijepo bi prosili kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da ako neke organizirate, a ne pošljete poziva, ne budete me vidjeli. A če poziv dobijemo, onda se morate i vidimo. I budete mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u trifotelju 8. ure. I lučite nas! U očima moj.